Dobar večer, poštovani gledatelji Libertas televizije i prijatelji sporta. Za ovu posljednju emisiju Južna tribina u ovoj sezoni pripremili smo, vjerujem, zanimljive priloge. Razgovarao sam sa izbornicima hrvatskih košarkaških reprezentacija do 15 godina, sa Almom Astorović i Darkom Kuncom, koji će uskoro odvesti naše reprezentativce i reprezentativke na jedan izuzetno jaki turnir koji će se održati u Španjolskoj, u Valenciji. U drugom dijelu naše emisije govorit ćemo o omladinskom pogonu nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919. Moj sugovornik bit će trener u omladinskom pogonu i voditelj cjelokupnog pogona nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919, Oliver Kljajić. I za kraj, Željko Cota, jedan izuzetno uspješni mladi dubrovački sportaš, triatlonac, član triatlon kluba Dubrovnik, koji u posljednje vrijeme bere samo najbolja mjesta i medalje. On je i trener, pomoćni trener u ženskom košarkaškom klubu Raguza. Ostanite s nama, vjerujem da će vam biti zanimljivo pogledati 30 sportskih minuta na Libertas televiziji. Nogometna sezona za klubove iz Dubrovnika, Župe, Konavala iz naše županije je završena. Znamo više manje rezultate, iako Župa Dubrovačka još igra kvalifikacije za veći rang natjecanja kao prvak županijske lige. Pred nama je uskoro i evropsko prvenstvo kojega sa velikim zanimanjem, posebice nakon ove odlične utakmice protiv Portugala, očekujemo, igra se u Njemačkoj. I ovo je priča o nogometu, ali ne o tom najkvalitetnijem seniorskom, već o školi nogometa, nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919. Sa mnom je ovdje Oliver Kljajić, trener u školi, ali i voditelj omladinskog pogona nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919. Jedna izuzetno dobra, kvalitetna sezona je iza vas. Puno utakmica, puno djece, puno kategorija, puno Oliver putovanja, puno aktivnosti. Krenimo redom. Koliko u ovom trenutku djece ima u školi, koliko ima trenera? Prvo, Davore, hvala što si me pozvao da mogu reći nešto o našoj školi nogometa i o klubu našemu. Pa mi imamo u natjecateljskom imamo oko 200 djece koje se takmiče u različitim kategorijama. Znači, znamo da imamo 4 kategorije u Dalmatinskoj ligi, to je biti druga hrvatska nogometna liga, što mi kažemo naša dalmatinska južna skupina. I imamo u županijskoj nogometnoj ligi isto kategorije koje se takmiče. Rezultati ove godine su vrlo, vrlo dobri. Mi smo zadovoljni. Malo, recimo, tablica ne pokazuje to kod juniora i kadeta, ali mi znamo da smo mi ove godine u toj ligi krenuli sa generacijama koje su mlađe godinu dana, s obzirom da smo i juniore predali prvoj momčadi i na što smo, naravno, strašno ponosni na te mladiće koje su sada igraju za prvu momčadi, koji su uspjeli ove godine napraviti jako isto lijep rezultat, pogotovo ovaj drugi dio prvenstva gdje bi završili treći kako smo krenuli. Tako da smo tu strašno ponosni. E, tu smo malo sad patili kod juniora i kadeta jer smo sve pomakli za jednu godinu i to će biti strašno razvojno dobro za te klince. Sutra, sljedeću sezonu, tu malo očekujemo vrlo bolje rezultate. A što se tiče pionira i mlađih pionira, tu smo zadovoljni. Tu smo Dalmaciji konkurentni svim ekipama, sa svima izađemo na teren. Pobjeda, poraz, nebitno, ali tu smo. Što se tiče županijskih liga, tu smo isto vrlo dobri. Mladići 20. godište i 2012. godište su osvojili županijske lige. Tu smo bili prvaci u tim kategorijama, na naglasak da smo i tu godinu dana mlađi od konkurencije, jer to su sve, mi igramo sa tim mlađim generacijama protiv starijih. Tako da smo i to iznimno, tu smo dva puta, tu smo prvaci, tako da smo i to baš zadovoljni.
Oliver, broj trenera u omladinskom pogonu? Znači, 8 trenera koji rade sa dječacima i trener vratara. Znači, sve zajedno nas ima 9, radimo svaki dan, dvokratno smo ujutro, popodne, kiša, sunce, tu smo. Nema stajanja. Uvjeti rada, otkako je Gošk Dubrovnik 1919 i Dubrovački nogomet, dobio ovo pomoćno igralište s umjetnom travom u Gospinom polju, krasna infrastruktura, klubske prostorije. Pa, jedan od najvećih razlog dobrih rezultata, uspjeha naše djece je prvo svega sama fuzija koja se desila prije par godina, a drugo je teren. Znači, mi smo sa terenom dobili puno, ma nevjerovatno koliko smo dobili puno, koliko se bolje radi, koliko su djeca napredovali, koliko smo mi treneri napredovali, koliko je sve to krenulo prema gore, da se vidjeti po rezultatima. Znači, to su uvjeti su stvoreni, a na nama je da radi. Puno mladića iz redova Gošk Dubrovnik 1919 danas igra diljem Hrvatske, na što ste izuzetno ponosni, ali eto možemo samo zamišljati što bi bilo da su ta djeca ostala i u mlađim kategorijama Goška, odnosno da su svoju afirmaciju dobili u prvoj momčadi Goška. Pa gledajte, to je nešto i normalno. Mislim, mi smo toga svjesni. Nama je iskreno meni kao voditelju i treneru žao jer slabimo naš klub. Ali to je sasvim normalno da će nam djeca ići negdje gdje je za njih bolje. Mi tu isto davamo i podršku toj djeci. Znači, u zadnje 4 godine nama je 6 mladića otišlo u Hajduk. Mislim, gdje ćete ljepšu stvar? Nema ljepše stvari da vam dijete ode u Hajduk, jer većina smo svi mi Hajdukovci, volimo da dijete izgrada u Hajduka i da igraju u svojim kategorijama i da napreduju. Ima mladića koji su pošli mimo, put Zagreba, put Križevaca, put gore prema Slavoniji, gdje isto igraju, mi ih pratimo, drago nam je za njihove rezultate, uspjeh. Nadamo se da će se vrati, krug ih njihov čeka, ovdje su im vrata vazda otvoreno, jednog dana da ćemo ih ponovo sve okupiti da zaigramo tu zajedno. Ali da nam djeca idu, jer to je sad sve normalan slijed, da idu nešto što je više i bolje. Da. Ove godine seniori Goška, ako možemo kazati seniori, jer je bilo i utakmica kada je u zapisniku od 16, 17, pa i 18 imena, 13, 14 igrača bilo ispod onih propisanih godina, čak i sa posebnim liječničkim uvjerenjem. Oni su danas prvo timci, međutim ti mladići, rekli smo, idu gdje im je bolje, gdje im se otvaraju vrata, Delevski, Oberan, Kačić, ta se tri imena spominju da će ići dalje, ali to otvara prostor Kušaru, Prebislaviću i ostalim mladićima iz juniorskog pogona. Pa da, te kaže što sam rekao malo prije, normalno, djeca idu u školu. Djeca se idu i školovati u Zagrebu, nije samo zbog nogometne karijere, nego i školske, i to smo isto ponosni da se takvi jedni mladići, odlični učenici u svojim školama, da moraju ići dolje na fakultete, a da kad dođu tamo, da tamo se nastave baviti s nogometom i da kažem vrate se kad tad u Goška. Ali mi imamo stvarno dole dobre djece. Zaista imamo djece u juniorima i u kadetima koji će nadomjestiti te odlaske. Mi se zaista ne bojimo za budućnost. Ako se ovako nastavi raditi, ako nam je prva momča bude posložena kao što je sada, mislim da mi zaista nemamo više nikakvih problema u ovom rangu natjecanja koji se sad natječemo. Je li samo nadolaze. Olivere, napravili ste jedan i dodatni korak, osim što ste redovito po natjecanjima u Dalmaciji i na jugu Hrvatske. Krenuli ste i organizirati, dugo godina to nije bilo u Dubrovniku, organizirati ne samo vi, već u suradnji i sa, ako se ne varam, Du Talentom, jedan izuzetno kvalitetni međunarodni turnir mlađih kategorija. Pa da, krenuli smo, nekako nas je to kopkalo cijelo vrijeme, ajmo nešto napraviti u Dubrovniku, idemo po tim turnirima, gledamo, učimo, svi pitaju kad ćete napraviti u Dubrovniku, i Dubrovnik je Dubrovnik, ljudi moji. I onda smo sjeli sami, ne možemo, to je veliki jedan projekt, onda smo sjeli zajedno u suradnji sa kolegom Šimunovićem i Du Talentom, krenuli smo u taj jedan projekt, došli smo, ponudili smo, rekli smo šta želimo, naišli smo prvo od našega kluba, podršku, zatim i od turističke zajednice grada Dubrovnika i krenuli smo u projekt i hotela Park koji nam izašao u susret. Krenuli smo u projekt,
napravili turnir, završio turnir, bili smo prezadovoljni, imamo najave dolaska, čak i malo više klubova sljedeće godine, malo ćemo ga i proširiti, već imamo u glavi što i kako. Jest međunarodni, napravili smo međunarodni, ali ajmo reći to je bivša regija, ali sad mislimo čak dovesti nešto malo iz Evrope. Jedan, da, dobro, Hajduk, Vojvodina, klubovi Crne da, Gore iz Crne Slovenije. Gore, Slovenije, da, to je bilo regija Bosna i Hercegovina, to smo ovdje iz regije pozvali klube tog nekako najbliže za prvu godinu, a sad se nadamo da bi mogli dovesti još kojeg hrvatskog prvoligaša i možda jednog ekipu ili iz Austrije ili vrti nam se Šahtor iz Donjecka. Nešto ćemo pokušati dovesti ove godine da još pojačamo i uveličamo ona, i festu Svetoga Vlaha i nogometni turnir. Olivere, ljetno je vrijeme, dolazu topli dani, djeca će sigurno ići na svoje zaslužene školske odmore. Do kada ćete raditi? Do kada je pogon Gošk Dubrovnika aktivan? Pa radit ćemo do kraja 6. mjeseca, čini mi se 22.6. tako da nam pišu u kalendaru. Znači još neke dvije sedmice. Kreće Evropsko prvenstvo u nogometu, želimo svi to pratiti. Tako da ćemo završiti. Imamo sad sljedeću sedmicu, nađamo da ćemo raditi selekciju za 2013. godište svih dječaka sa područja grada Dubrovnika koje smo već treću godinu uspješno radimo. Znači škola Gošk Dubrovnika, škola Božo Broketa, škola Du Talent. Okupimo djecu iz jednog godišta, radimo jednu selekciju, odaberemo najbolje i ovim drugima pokušavamo ih usmjeriti u neke druge klubove, najbolje ostavljamo Gošku i tako dolazimo do i takvih dobrih rezultata. Tako da evo, još 20 dana i pauza nekih 3 sedmice pa nastavak. Olivere, ti si svjetski sportski putnik, pratimo te kao redovitog gledatelja, putnika na utakmice hrvatske rukometne reprezentacije. Nećeš propustiti, čuo sam, ni evropsko prvenstvo. Na koju utakmicu ideš i kakve su tvoje prognoze, eto, sa evropskim prvenstvom? Zaključimo ovaj naš razgovor. Prije nego što završim razgovor o našoj reprezentaciji, moram, Davore, samo još jednu stvar naglasiti, da smo ove godine Gošk Dubrovnik 1919 osnovali sekciju djece sa posebnim potrebama, na što smo strašno isto ponosni. Oni rade na Lapadu srijedom popodne i njima pružimo malo radosti i sreće i takvoj djeci da radimo. Nastavit ćemo i sljedeće godine raditi ako sve bude u redu, tako da i tu sekciju smo osnovali ove godine. Bravo. Što se tiče evropskoga, idem na Albaniju, to sigurno znam, karte već ima, na Španjolsku ne mogu i na Italiju. Očekivanja su velika, pogotovo poslije ove utakmice protiv Portugala, gdje smo oduševljeni svi nastupom naše reprezentacije, tako da mislim daleko, s obzirom i na atmosferu u Njemačkoj, kao da će se igrati u Hrvatskoj, mislim da su naši mladići spremni na ići do kraja. Dobro, nećemo spominjati hrvatsku reprezentaciju, ne bi bili ni objektivni. Bez hrvatske nogometne reprezentacije, 3 po tebi najkvalitetnije reprezentacije, 3 favorita? Francuska, Španjolska i ipak Njemci kod domaćini. Ja Engleze ne bi tu stavljao, kako svi kladionice govore Englezi, meni to nešto nije. Tako je jako i snažno, mislim da bi Njemci mogli biti u toj kategoriji. Francuzi, Španjolci, Njemci, po mome. Olivere, hvala ti lijepa. Poštovani gledatelji Libertas televizije, evo proteklih 10 i nešto malo više minuta razgovarao sam sa Oliverom Kljajićem, trenerom i voditeljem omladinskog pogona omladinske škole nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919. Eto, toliko o nogometu, a krajem tjedna kreće evropsko nogometno prvenstvo, dakle uživat ćemo u toj najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu. Olivere, još jednom hvala lijepa. Hvala, Davore, čujemo se. Nastavljamo, poštovani gledatelji Libertas televizije, prijatelji sporta, razgovor o dubrovačkom sportu i to onom trofejnom ili možda u ovom trenutku i najtrofejnijem ili najzanimljivijem. Govorit ćemo o košarci, evo nas u sportskoj dvorani u Gospinom polju. Iza nas je košarkaško igralište, dvorana u Gospinom polju, gdje smo u posljednje vrijeme gledali odlične nastupe i košarkašica Raguze, ali moram priznati i košarkaša Dubrovnika. Sa mnom su ovdje Alma Majstorović. E sad, kada bi nabrajao sve njezine funkcije u klubu, to bi se nadugo prošlo, pa ću samo kazati da je Alma izbornik hrvatske košarkaške reprezentacije, naravno djevojaka, do 14 godina, a sada se prihvatila posla voditi djevojke i do 15 godina. Alma, lijep pozdrav, dobar ti dan i dobrodošla u naše sportske minute. Dobar dan i vama i vašim gledateljima.
Bravo, moja Alma. S moje lijeve strane je Darko Kunce, sad također brojne su tu funkcije, profesionalac u Hrvatskom košarkaškom savezu, dobio je sada nedavno i dodatnu funkciju, ali i on je izbornik dječaka do 14 godina i izbornik mladih i malih košarkaša, nisu baš ni mali, do 15 godina. Darko, lijep pozdrav, dobar ti dan. Lijep pozdrav i tebi, Davor, i svim gledateljima televizije Libertas. Inače, povod ovom našem razgovoru je što i Alma i Darko 25. ovog mjeseca putuju u Španjolsku, u Valenciju, gdje će voditi naše reprezentacije na jednom jakom međunarodnom turniru. Alma, o čemu se radi? Pa to je u stvari jedan turnir Junior NBA gdje ćemo sudjelovati i sa ženskom i muškom kategorijom na turniru koji je izuzetno jak i traje nekih 5 dana. U sastavu reprezentacije, što nas posebno zanima, da li si odabrala i djevojke iz grada? Da, da, naravno, tu je naša Greta Prkoča 2009. godište i mlada Mara Konsul, koji će ovo biti prvi nastup za reprezentaciju. Kakva nam je reprezentacija, što možemo očekivati i na ovom turniru, ali što možemo očekivati i u sljedećim sezonama od tih djevojaka koje ti vodiš? Pa ja ove djevojke poznajem još od prošle godine, to godište 2009. To evo, kad smo bili prošle godine na Junior NBA-u, dosta ih je nedostajalo i ostali smo treći. Tako da sad smo u punom sastavu, evo ja vjerujem da će one dobar posao napraviti i pokazati ono najbolje od sebe i dati svoj maksimum. Tu su zaista dobre ekipe i osnovni cilj je ovo razvojni, da vidimo gdje se nalazimo, kakvo nam je stanje trenutno u ženskoj košarci i da vidimo na čemu trebamo dodatno raditi. Darko, ti vodiš dječake do 14 i do 15 godina, ovaj turnir do 15 godina, kakve su želje, ambicije naše reprezentacije, što možemo očekivati i naravno isto tebi pitanje da li u tom sastavu ima košarkaša Dubrovnika? Pa evo, prvo na ovo zadnje pitanje, dva su igrače iz Dubrovnika, Lovro Pjević i Lukša Pavlović. Očekivanja, gledajte, ovo je kraj sezone i školske godine, tako da evo jedan ima nagrada za dobar rad i u školi i u sportu. Zanimljiv turnir, to je stvari neka malo promocija NBA-a, to službeno se zove Junior NBA, gdje će sudjelovati šest reprezentacija iz Europe. Igra se svaki dan dvije utakmice. Ako malo i zabavni program je dobro popunjen, tako da djeci će biti sigurno zanimljivo. Darko, nedavno smo te gledali i izvještavali, između ostaloga, i sa ovog međunarodnog turnira u Grčkoj, ali to je, mislim, bila starija generacija. Ne, to je ista, to je ista ta generacija. Selekcija koja je bila u Grčkoj ide ista ta i u Španjolsku. Da. Jedna pobjeda, jedan poraz protiv Grka. Točno tako, da. To je bio ajde, dvije prijateljske utakmice. U principu u sklopu priprema za ovo što nas sad čeka u Valenciji. Alma, rekli smo da su djevojke iz grada, djevojke iz košarkaškog kluba Raguze izuzetno uspješne u mlađim kategorijama. Puno toga ste dobroga napravili, uvijek ste negdje gore u vrhu, igrate za ona nagrađivana mjesta. Sezona, dakle, dobra što se toga tiče, govorimo o mlađim kategorijama. Je, ispunili smo te neke svoje ciljeve, a svaki godine je cilj da budemo, ako možemo, među četiri najbolje, da se vidi što i koliko radimo. I evo, uspjeli smo zaista u svim kategorijama i ove godine smo bili prisutni baš u svim kategorijama, od U9 do U18 i bilo je zaista dosta zahtjevno jer je puno utakmica, puno putovanja, ali cure su dale svoj maksimum. Evo, sad su napokon na odmoru i nakon toga ponovo idemo u sezonu i ponovo pripreme za iduću godinu i uvijek isti cilj među četiri najbolje ako možemo. U četvrtoj utakmici finalne serije ovdje u dvorani Gospinom polju Raguza Trešnjevka u poluvremenu smo imali prilike vidjeti najbolje djevojke svoje generacije u Hrvatskoj. U Osijeku ste u finalu bili bolji od Dugopolja. Jesmo. To je generacija. U 13 prvakinje su države i evo, ja im još jednom čestitam jer je zaista put bio težak. One su imale sveukupno 15 utakmica da bi došle do te pozicije i nisu ostvarile niti jedan poraz. U Osijeku je bilo izuzetno teško, pogotovo u polufinalu protiv domaćina, ali evo, one su to izdržale hrabro, čvrsto i dobile ono što su zaslužile. I mala,
ako možemo kazati, mala ili mlada, Skaramuca MVP natjecanja? Je, Skaramuca je MVP, dosta ovako izuzetno talentirana djevojčica. Ona je već bila pozvana i u reprezentaciju u 14, tako da evo, na njoj je da nastavi dalje raditi i dava svoj maksimum kao i do sad i sigurna sam da ćemo imati još jednu reprezentativku i fin, ono, potencijalnu reprezentativku i jako kvalitetnu igračicu. Ništa manje uspješni bili su i mladi košarkaši Dubrovnika. Darko, vi ste također sve prisutni u ovim završnim natjecanjima gdje igraju takozvani veliki klubovi Šibenik, Zadar i tu ste al pari s njima. Pa je to dobro rekao. Ove godine smo igrali na svim završnicama, igrali smo jedinstvenu i kadetsku i prekadetsku ligu. Tako da smo stvarno zadovoljni s ovom sezonom kako je prošla. Još nas čeka sada otvoreno prvenstvo u 12 u Zagrebu i s time ćemo završiti ovu sezonu koja je bila iznimno zahtjevna, naporna za sve selekcije u klubu, tako i za trenere i kompletnu upravu. Alma, naravno moramo se dotaknuti sada i seniorske košarke jer obično kažem da je to lokomotiva za sve mlađe kategorije. Kad djevojke iz mlađih kategorija imaju svoje uzore, sve nekako to i lakše. Raguza je ponovo prvak Hrvatske, teško je osvojiti, ali kažu da je puno, puno teže obraniti naslove. Vi ste u tome uspjeli u ovaj šesti naslov, četvrti sveukupni šesti trofej. Četvrti naslov bilo je super zanimljivo protiv Požege. Malo čudno, uvijek su se gosti dobijali i bilo je super zanimljivo u pet utakmica protiv Trešnjevke. Pa jeste, evo, to što ste rekli, sve smo odradili u gostima, ništa na domaćem terenu i bilo je zaista i zanimljivo, drugima zanimljivo, nama prezahtjevno i ono dramatično, ali hvala dragom Bogu, još jedan osvojen naslov, puno truda je uloženo od strane uprave, igračica, trenerice, tako da ono što su dobile su zaista i zaslužile. Sad se već okrećemo u novu stranicu, novu sezonu, ovo je već i za nas, tako da evo, nadam se da će i do godine biti još uspješnija. Darko, Dubrovnik je nakon 10 sezona ponovo u premijer Hrvatskoj košarkaškoj ligi. Napravili ste odličan rezultat, po mnogima prvo cijelo vrijeme vi, pa kasnije se uključio Zabok, dva najugodnija iznenađenja cijele sezone, na kraju u Liga natjecanju šesti, na kraju sedmi, super, zadovoljni? Ma, naravno da smo zadovoljni, sezona je bila teška, rekao sam to već na početku, nakon 10 godina smo ušli u Premier Ligu, nismo znali šta nas čeka, ali od početka smo rezultatski stvarno dobro stajali i tako je od prvog do zadnjeg kola smo bili stabilni, to malo šesti, malo sedmi, na kraju sedmi i sve super i idemo u novu sezonu. Pripreme za ženski košarkaški klub Dubrovnik krenut će za gotovo mjesec dana, međutim uprava mora već sada početi raditi i razmišljati. Alma, sigurno će biti odlazaka, a pretpostavljam da će biti i dolazaka, jer nekako vas škakulja Europa gdje do sada niste baš ostvarili dobre rezultate. Dakle, što možemo očekivati u ovom za vas sada aktivnom dijelu uoči prelaznog roka? Pa onu informaciju koju ja imam jeste da uprava želi opet igrati Eurocup, a to zahtjeva onda neke nove vjerojatno dolaske, a sve drugo stvarno ne znam jer nije u mojoj domeni, to ćemo vidjeti možda kroz mjesec dana što i kako. Već vjerujem da bi već sad počelo jer obično čim završi sezona kreće se aktivno u pregovore sa igračicama, što će biti na tržištu, što će pronaći, da li ćemo uspjeti zadržati i ove postojeće, sve se to kad osvojite trofej, onda se to ponovo sve mijenja, diže ljestvica se diže još gore više, tako da evo, ja se nadam da će uprava uspješno odraditi svoj posao. Darko, pitanje i za tebe, za košarkaški klub Dubrovnik. Svake godine, naravno, ciljevi i želje su sve veće i veće. Što možemo očekivati u prelaznom roku? Gledajte, ova druga sezona je uvijek najteža. Prvo nas i ponese malo i entuzijazam i ona inercija od ulaska. Sad treba tu sezonu dobro pripremiti. Ponovo je naravno cilj opstanak u ligi. Nažalost, mi se ne možemo financijski boriti sa velikom većinom klubova. Prvenstveno što smo mi, nažalost, i zemljopis smo hendikepirani, nama najviše dio novac ode na troškove putovanja i smještaja, tako da ovo što imamo budžet, probat ćemo ga možda malo povećati ako bude prilike i zadržati
najveći dio igrača od ove sezone i krenuti u sezonu da osiguramo opet opstanak kako smo ga ove godine osigurali na vrijeme. Hvala lijepa, evo, proteklih desetak minuta proveli smo ovdje u košarkaškom razgovoru u sportskoj dvorani u Gospinom polju. Sa mnom su bili Alma Majstorović i Darko Kunce, izbornici naših reprezentacija u 15, do 15 godina, koje od 25. ovog mjeseca očekuju jaki međunarodni turniri u Španjolskoj u Valenciji. Alma, hvala lijepa. Hvala i vama. Darko, hvala ti lijepa. Hvala i tebi, dobro. Željko Cota je triatlonac triatlon kluba Dubrovnik i Željko je izuzetno uspješni triatlonac. Pratili smo ga u posljednje vrijeme i vrlo često ga spominjali kao jednog od onih natjecatelja koji su na prvom, drugom ili trećem mjestu. U posljednje vrijeme Željko je i prvak u natjecanjima. Ljetno je vrijeme, triatlon je, kaže Željko, ljetni sport, pune ruke posla imat će Željko Cota u sljedećem vremenu. Željko, lijep pozdrav, dobar ti dan, već ovog tjedna spremaš kofere, ideš na put. Tako, evo, počela je sezona, duge su bile pripreme preko zime, pripremamo se za jednu tešku sezonu i evo, počinjem sa, već je počela sezona, tako odradio sam evo prvo kolo Hrvatske triatlon lige s četvrtom mjestom, osvojio Pelješac Bridge Run, bio u Ohridu na jednoj štafeti, evo sad će biti Lago di Garda Bardolino triatlon, to je jedan od većih amaterskih triatlona u Europi, ako ne u svijetu. Nakon toga slijedi... Što se sve radi sada u Italiji? Koje su discipline i koja kilometraža, odnosno što se sve olimpijski, priča i pliva? Olimpijski triatlon, znači olimpijski. 1500 metara plivanja, 40 km bicikle i za kraj 10 km trčanja. To je li standardna disciplina i sve ostale discipline kratkog triatlona proizlaze iz nje, znači super sprint, sprint triatlon. Tjedan dana nakon toga čeka nas naš Konavle triatlon, evo, to je isto olimpijska disciplina. Nakon toga slijedi Imotski triatlon, to je sprint triatlon, ekstremni sprint triatlon gdje se pliva u lijepom okruženju, u Modrom jezeru. I evo, tu branim naslov prvaka prošle godine, te na kraju, evo, nakon mjesec dana tih utrkivanja, očekiva me jedna etapa Tour de France, gdje ide me to više manje turistički. Da. Ne bojiš se vukodlaka u Plavom jezeru? Ne. To, evo, nadam se da je mit sam. Bravo. Koliko si spreman? 100%. Bravo. Što si sve radio? Što si najviše upražnjavao? Gdje sve treniraš, u Dubrovniku? Pa, evo, najviše plivam u bazenu. Kad je ovako sad, evo, zatopilo more, plivam po plažama, me mogu naći ljudi. Ali na bicikli se je dosta radilo, po primorju, Konavlima, najviše po primorju. A trči se na stadionu Lapad koliko se može. I evo, po gradu dosta u gružu. Ne dobijaš ti samo kolajne medalje što se triatlona tiče, sada je stigla i jedna nova sportska medalja, znaš o čemu govorim? Tako, evo, prvi već trenerski uspjeh kao kondicijski trener ŽKK Raguza, koje su obranile naslov prvakinja države. Evo, jako ponosan na cure i nadam se da će biti to iduće godine, po pravilu bi trebalo biti iduće godine dvije titule, jer su dvije titule pa jedna, evo, nadam se iduće godine dvije. Kako je raditi sa košarkašicama? Pa zanimljivo, ali evo, na kraju se sve, nakon svih događaja kroz sezonu, uspona padova, na kraju se sve isplatilo sa titulom prvakinja. Željko Cota, triatlonac dubrovački, jedan od najboljih ili ponajboljih u Hrvatskoj, sa završenim kineziološkim fakultetom u Splitu. Željko, puno sreće u Italiji sada. Hvala. Poštovani gledatelji, i to bi bilo za ovu sezonu sve. Hvala vam lijepa na druženju. Mislim da smo bili i dobri i zanimljivi, vjerujem i kvalitetni. I nastavak našeg druženja zakazujem za 16. rujna ove godine. Do tada, doviđenja!